nemojte slijediti svoju strast. Umjesto toga, provodite svoju strast. Ova dva koncepta izgledaju vrlo slično, ali nisu. Slijediti svoju strast je proces u kojem ti onako načelno izučavaš šta bi mogla biti tvoja strast, u kojem smjeru, i onda u jednom trenutku kad shvatiš šta bi te moglo veseliti, onda to zabilježiš kao uspjeh i ideš dalje i nastaviš sa svojim životom. Ne, treba provoditi svoju strast. U smislu kao provoditi plan ili provoditi svoju volju ili provoditi neku akciju. Provesti nešto u djelo je puno više od puke intelektualne spoznaje šta bi to nešto trebalo biti. Jer kad provodiš svoju strast, umjesto da je slijediš, onda postaneš provodnik. Onaj ko provodi je provodnik. Onaj ko slijedi je sljedbenik. Nemojte biti sljedbenici, budite provodnici. Jer provodnik vam je sinonim za vodič, odnosno za žicu. A žica je zapravo, ako je stavite vertikalno, antena. Drugim riječima, kad umjesto da slijedite svoju strast, postanete provodnik za svoju strast, automatski postajete bolja antena za ideje, kreativnost, inspiraciju i sve ostale informacije koje se nalaze na višim razinama svijesti.